Mora da je ove zime bilo utješno čitati novinske tekstove o globalnom zatopljenju, pogotovo nakon čišćenja snijega s čamaca na Jadranskim otocima. No bez obzira na sve minuse oko nas, većina nas je bar poneki put zapjevala poznati refren, globalno zatopljenje. Možda je tada kapnula i koja kap znoja. Ne toliko od vrućine globalnog zatopljavanja, koliko od svakojakih scenarija, nalik onome u kojem do svog stana na 3. katu stižete isključivo brodom. Ali globalno zatopljenje se događa. Tako je rekao UN-ov stručni panel. Tako je rekao Al Gore u svom filmu Neugodna istina. I mnogi drugi ljudi od našeg povjerenja. Pa su onda i svi ostali počeli ponavljati tu suvremenu mantru. Barem oni koji su imali pristup medijima. Za suprotne mišljenja prostora bilo znatno manje. Razumljivo jer ustoličena priča da efekt staklenika uzrokuje globalno zatopljenje baš je počela donositi rezultate. I financijske i svakojake druge. Jer globalni problemi zahtijevaju i globalna rješenja. Na kraju je najvažnije pitanje, ima li globalnog zatopljenja ili ne? Sasvim zgodno mjesto za to se zapitati jest i ovdje, na rubu znanosti. Dobar dan. Gospodin Vladimir Par, akademik i interdisciplinarni znanstvenik s najvećim brojem znanstvenih radova iz fizike objavljenih u inozemstvu, ali i drugih radova koji pokrivaju područje od fizike do genetike, zagrijat će se s nama večeras u studiju. Dobar večer. Dobar dan. Evo, zametak večerašnje emisije bio je negdje, kad smo se krajem prošlog srpnja sreli na SF konvenciji Rikon. Tada ste ispričali svoj doživljaj vezan uz priču o globalnom zatopljavanju koji se zbio na Svjetskom znanstvenom forumu u Budimpeštu gdje ste bili, ako se ne varam, jedini govornik iz Hrvatske. Čini se kao sasvim dobar početak i za ovu emisiju. Pa kako ste se našli u Budimpešti i kako ste se uopće našli u raspravi o globalnom zatopljenju? To je bio World Science Forum, Svjetski znanstveni forum koji se održava u Budimpešti i glavna tema je bila upravo problem klime na zemlji, dakle problem globalnog zatopljavanja. Ja sam tamo došao kao predstavnik Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti i mislim vrlo intenzivno sam sudjelovao u tim raspravama. Ali bio sam prilično zatečen jer sam tamo zaključio da informacije koje oni daju su prilično jednostrane. Recimo, jedna teza je bila klima na zemlji je manje više stalna, samo sad čovjek prijeti da ju promijeni. I onda su pokazali kretanje temperature zadnjih 8000 godina. A ja sam onda pitao, a zašto niste pokazali onih prethodnih 2000 godina? I sad je nastala prava strka i zabuna među tim velikim ekspertima. Onda sam ja rekao da pokažete prethodnih, tamo bi vidjeli da je temperatura prije toga pala 8 stupnjeva Celzija. Dakle, da je nastupilo jedno veliko globalno zagrijavanje, a nije bilo niti čovjeka, niti automobila, niti zagađivanja. Evo, to je duh koji je tamo bio. Kako su bile reakcije ljudi na vaše? Odgovor je bio jednog od odgovornih znanstvenika. Pa kad bi mi to pokazali, pa mi bi totalno zbunili političare. Dobro, kad već pričamo o tom CO2, kada je zapravo prvi put prikazano kretanje koncentracije tijekom dugog razdoblja godina, govoreći u milijunima? Direktna mjerenja su počela u Francuskoj u 19. stoljeću. I zaista od tada postupno koncentracija CO2 u atmosferi raste. Međutim, onaj ključni događaj je na prijelazu između 20. i 21. stoljeća, oko 2000. godine, kad su znanstvenici, fizičari i kemičari uspjeli jednom vrlo lukavom znanstvenom metodom dobiti mogućnost da odgovore kako se je tijekom vremena mijenjala temperatura na zemlji, to jest klima, i kako se je mijenjala ta koncentracija stakleničkih plinova. Naravno, ne mogu sad ulačiti u detalje te metode, ali vi mene možete pitati kako je bila temperatura na zemlji prije 130.000 godina. Postoje grafovi gdje točno vidite kakva je bila. Prije 130.000 godina bilo je toplo kao i sada, ali prije 80.000 godina bilo je ledeno doba. Bilo je razdoblja kada je koncentracija CO2 bila 10 puta veća. Dakle, ako se ide još dalje u prošlost, onda se vidi da prije 35 milijuna godina je koncentracija ugljikovog dioksida u atmosferi bila 10 puta veća nego danas. Dobro. A ako gledamo zadnjih 1.000.000 godina, onda se je
svakih 100-tisuća godina bilo globalno zagrijavanje, pa ledeno doba. Pa opet nakon 100.000 godina globalno zagrijavanje, pa ledeno doba. I kad god je bilo globalno zagrijavanje, temperatura, dakle visoka, uvijek je bila popraćena velikom koncentracijom ugljikovog dioksida u atmosferi. A tad nije bilo ni čovjeka, ni automobila. Dakle, nešto drugo je bio izvor tog ugljikovog dioksida. Spominjali ste i skupove u Rio de Janeiro i Kyoto koji su na neki način postavili temelj današnjeg. Ti su skupovi bili prije nego što su znanstvenici dobili podatke o tome kako se je temperatura mijenjala u prošlosti i kako se koncentracija ugljikovog dioksida mijenjala u prošlosti. Da su te informacije tada bile na raspolaganju, malo bi drugačije te rasprave izgledale. Makar kada se postavi pitanje zbog čega se toliko inzistira na ove priče, spomenuli ste da, kako ste ono rekli, 30.000 znanstvenika je putovalo. Sigurno, slušajte, znanstvenici se bore za znanstvene projekte, za novac kao i svi drugi. Nije to velika razlika. Svaki nastoji napuhati značenje svog projekta. Ali mislim da možda nije to jedini razlog. Znate, sukob između različitih energetskih lobija. Ja sam ga upoznao u SAD-u i u Brazilu prije jedno 20-25 godina. Uglavnom on se svodio na to da oni koji zagovaraju nuklearnu energetiku, ti su već tada koristili kao argument globalno zagrijavanje. A oni koji zagovaraju ugljen, naftu i plin, dakle fosilna goriva, ti su upozoravali na veliku opasnost od radioaktivnosti. I zapravo se ta bitka vodila tada, vodi i danas. A možda ima i nešto pozitivno. Jer gledajte, potrošiti sva fosilna goriva još sljedećih 50, možda 100 godina ima što onda, možda je bolje da se prije krene u traženje novih izvora energije. Tako ja bih možda gledao, možda je priča o globalnom zagrijavanju jedan politički argument da se prije treba krenuti u istraživanje novih izvora energije koji će biti ključno jer čovječanstvu predstoji ledeno doba. I bit će pitanje preživljavanja da se pronađe obilni izvor energije, daleko obilniji nego svi koje danas imamo, da se uspije čovječanstvo održati u ledenom dobu. Kad se spominje danas globalno zatopljenje, odmah su u glavi ledenjaci koji se otapaju, morska površina mora koja se diže, guta dijelove kopne i gradove. Međutim, često puta se može ovako u popularnim tekstovima pročitati kako je Grenland dobio ime zato jer je bio zelen u to vrijeme, kako se grožđe uzgajalo u Velikoj Britaniji. To je znači bilo u povijesno doba, znači prije 1000 godina. Drugim riječima, kao da je vrijeme bilo, kao da je klima bila toplija i bez tih dizanja mora. Klima se neprestano mijenjala. Međutim, vratimo se mi u vrijeme kad je pračovjek počeo razvijati svoje talente, svoje apstraktno mišljenje i zapravo svoj uspon. Prije 20.000 godina bilo je ledeno doba. Prije 20.000 godina čitava srednja i sjeverna Europa je bila pod ledenjacima. Dakle, vi ste mogli odšetati iz Francuske u Englesku ili iz Švedske u Škotsku, mogli se šetati. Sve je bilo pokriveno ledom. Onda je nastupilo naglo zagrijavanje prije 20.000 godina i led se je počeo naglo topiti. U to vrijeme u Grenlandu je u nekoliko desetljeća temperatura porasla za 8 stupnjeva Celzija. Dakle, došlo je do masovnog topljenja polarnog leda i razina mora je porasla za 140 metara. Dakle, prije toga Jadransko more je počinjalo kod Splita. Ali u to vrijeme još nije bilo ljudi koji bi mogli uopće nazad Grenlandom. Bilo je praljudi koji su stanovali oko mora. To je bilo toplo more, relativno toplo more. Dakle, pračovjek je mogao odšetati iz današnjeg Senja u današnju Veneciju kopnenim putem, jer mora nije bilo. Dakle, razina mora zbog topljenja ledenjaka je porasla 140 metara. Sad se raspravlja da bi možda razina mora mogla porasti za pola metra. Ali to su sasvim nesigurni proračuni, jer ja ne znam iz kojeg razloga ovi stručnjaci koji se time bave ignoriraju ključnu znanstvenu činjenicu. A to je da će ledeno doba doći zato jer se Zemlja postupno udaljava od Sunca. A to je kao što se udaljavate od peći. Što ste dalje od peći, manje vas grije. Hladnije će vam biti leći. Pa to je, mislim, trivijalna logika. Jel? Istina je da čovjek proizvodnjom ugljikovog dioksida nešto podiže temperaturu na Zemlji.
ali istodobno udaljavanje zemlje od sunca smanjuje temperaturu. I to su sad dva faktora koji djeluju suprotnim smjerom. Kasnije ćemo doći na neke grafikone. Pitanje je dakle kome zemlja mora podnositi račun za svoje ponašanje i promjene i što uopće govore podaci o globalnom zatopljenju. Odgovora ima raznih. Pitanje je to koje se zapitao i astronom David Whitehouse, bivši predavač na sveučilištu i bivši znanstveni novinar BBC-a, a danas autor knjige Biografija Sunca. Godine 1988. osnovano je Međunarodno povjerenstvo za klimatske promjene zahvaljujući poticaju Ujedinjenih naroda i Svjetske meteorološke organizacije. Mandat povjerenstva usmjeren je na procjenu utjecaja ljudske aktivnosti na klimatske promjene. Izvještaji odbora često se citiraju u znanstvenim radovima i uzimaju se kao argument teorija o globalnom zatopljenju i efektu staklenika. U izvještaju iz 2001. predviđa se porast temperature od 1,4 do 5,8 Celzijevih stupnjeva u sljedećih 100 godina. Eksplicitno je naglašeno da je industrijska aktivnost glavni uzročnik porasta temperature na Zemlji. Prognoze su naravno katastrofične. Sve to može dovesti do porasta razine oceana i otapanja ledenjaka. Stječe se dojam da je takvo stajalište znanstveni konsenzus koji zastupaju vodeći stručnjaci. Značilo bi to da svaka suprotstavljena teorija potječe iz krugova pseudoznanstvenih zanesenjaka. Međutim, kada se priča dublje istraži, može se pronaći snažna opozicija koja dolazi iz tih istih znanstvenih krugova. Meteorolozi, astronomi i klimatolozi iz suprotnog tabora tvrde da su uzroci klimatskih promjena daleko složeniji. I don't think you can ignore the sun in understanding what's happening on the earth. Ne možemo zanemariti sunce ako želimo razumjeti što se događa na Zemlji. Međunarodno povjerenstvo za klimatske promjene ne dopušta mogućnost da promjenjiva solarna aktivnost utječe na globalno zatopljenje. Neki solarni znanstvenici vjerujemo da nikad nećemo razumjeti globalno zatopljenje ako zanemarimo utjecaj sunčeve promjenjive aktivnosti na klimu Zemlje. Temperatura zraka na Zemlji porasla je u razdoblju solarne aktivnosti. Kad je sunce počelo mijenjati svoje ponašanje, temperatura zraka na Zemlji malo se snizila. Osnivač televizijskog meteorološkog kanala John Coleman iz San Diega smatra kako je teorija globalnog zatopljenja najveća prijevara u povijesti koju zastupaju znanstvenici s političkim vezama. Održavanje postojećeg stanja omogućava golema istraživačka sponzorstva. Coleman tvrdi da sve to dovodi do povećanja cijene nafte i hrane, što uzrokuje ekonomsku nestabilnost. Jedan od predstavnika opozicije je i bivši predsjednik društva američkih meteorologa, profesor Joseph DiLeo. Godine 2006. pokrenuo je internetsku stranicu na kojoj se otvoreno suprotstavlja službenoj teoriji o utjecaju industrije na globalno zatopljenje. On smatra da se odgovori kriju u prirodnim uzrocima i aktivnostima sunca. In the 17th century, when the sunspots disappeared for perhaps 60 or 70 years, u 17. stoljeću, kad su sunčeve pjege nestale na 60 do 70 godina, Europa, a možda i cijeli svijet, malo su se ohladili. Nastupilo je malo ledeno doba. Teško je otkriti što se točno dogodilo, ali čini se da su nestanak sunčevih pjega i zahlađenje na Zemlji povezani. Uvjeti života u zapadnoj Europi tada su bili veoma teški. Mnogo je ljudi umrlo jer je klima postala hladna i vlažna, pogotovo u usporedbi s razdobljem srednjega vijeka kada je porastao broj stanovnika. U 20. stoljeću solarni ciklus, koji traje 11 godina, dramatično se povećao. Istodobno je porasla temperatura zraka na Zemlji. Nestankom sunčevih pjega došlo je do zahlađenja. Postoji još jedan zaplet u toj priči. Čini se da je od 2000. godine sunce ponovno promijenilo svoje ponašanje. Ovo je vjerojatno početak razdoblja smanjene aktivnosti. Ako pogledate globalnu temperaturu planeta, također se promijenila. Oko 2000. godine prestala je rasti. Promatranjem je utvrđeno da postoji veza između aktivnosti sunčevih pjega i temperature na Zemlji. Opozicijska skupina stalno raste. Televizijski meteorolog Anthony Watts obišao je meteorološke postaje diljem Kalifornije. Zaključio je da mjerne postaje koje su postavljene u urbanim područjima nisu u skladu sa standardima koji bi omogućili reprezentativno mjerenje temperature. Zbog toga podaci koji se rabe za mjerenje klimatskih trendova nisu ispravni. Watts je pokrenuo projekt na internetskoj stranici surfacestation.org gdje uspoređuje rezultate urbanih postaja s rezultatima postaja koje se nalaze u prirodi.
Stručnjak za uragane i meteorolog dr. William Gray također kritizira. Pitanje globalnog zatopljenja je prenapuhano do granica pucanja. Većina klimatskih promjena kojima svjedočimo uglavnom je prirodna, izjavio je Gray. Dr. Paul Reiter u znak prosvjeda istupio je iz UN-ova međunarodnog povjerenstva. Tim se potezom također priključio opoziciji. 6. ožujka 2008. objavljeni su rezultati istraživanja na uzorku od 1077 ispitanika. Anketirani su članovi Kanadskog udruženja profesionalnih inženjera, geologa i geofizičara. Utvrđeno je da 68% ispitanika smatra kako rasprava o uzrocima klimatskih promjena nije završena. Samo 26% znanstvenika smatra da je za globalno zatopljenje kriva ljudska aktivnost. For instance, 8,000 years ago, it was considerably warmer than it is today, and that was the dawn of Prije civilization. 8000 godina bilo je mnogo toplije nego danas. Tada su se pojavile prve civilizacije. Nekoliko tisuća godina poslije bilo je znatno hladnije nego danas. Jasno je da se klimatski uvjeti mijenjaju. U bliskoj prošlosti bilo toplijih razdoblja. Također mijenja se i ponašanje sunca. Tek počinjemo shvaćati da se sunce uz koje smo odrasli, sunce iz 20. stoljeća, ne ponaša uvijek tako. Sunčeve pjege znaju nestati na jedno stoljeće ili čak dulje. Očito je da postoji veza između toga i hladnijih klimatskih uvjeta na Zemlji. Ne razumijemo tu uzročno-posljedičnu vezu, ali ako se vratimo u prošlost, u vrijeme smanjene sunčeve aktivnosti, tada je na Zemlji bilo hladnije. Do istog zaključka došla je i nevladina skupina međunarodnih znanstvenika za proučavanje klimatskih promjena, koja je nedavno objavila izvještaj s kritičkim osvrtom na tvrdnje UN-ova povjerenstva. U izvještaju opozicijski znanstvenici naglašavaju kako glavninu klimatskih promjena uzrokuju sunčeva aktivnost i prirodne sile, te da čovjekov doprinos nije presudan. Možda je dobar trenutak da se pozabavimo povješću greenhouse efekta, odnosno efekta staklenika na hrvatskom. Kada je uopće otkriven i kako se razvio i zapravo možda dođemo do čudnovatog zaključka da se ništa novo i nije otkrilo 100 godina. Fizika efekta staklenika je fizika 19. stoljeća. Počeši kad je jedan Napoleonov matematičar prvi došao do otkrića da svjetlost lakše prolazi kroz atmosferu, dakle da manje gubi energije, ali kad zagrije površinu zemlje i onda se emitira ono toplinsko zračenje, da ga onda atmosfera upija. Na tome se temelji efekt staklenika. Dakle, svjetlost dolazi na površinu zemlje, grije nas, ali kad se zemlja hladi, otežano se hladi, ako su u atmosferi neki plimenovi poput tih ugljikovog dioksida i sličnih plinova. Kako se zove taj znanstvenik? To je Fourier. To je onaj slavni Fourier što u glazbi, recimo, ono Fourierova analiza. Pa znate ono kad pjevačica ima loš glas, pa je onda naštimaju glas, koristi tu Fourierovu analizu. I zatim su još dvojica, jedan fizičar, Tyndall i jedan kemičar, Arrhenius, čak su izračunali. Veli, ako bi se povećala koncentracija ugljikovog dioksida za 50%, temperatura bi porasla oko 3 stupnjeva Celzija. Dakle, to je sve bilo poznato u 19. stoljeću, samo nisu povlačeni ovi politički argumenti za političku akciju. Ništa bitno novoga nije u 20. stoljeću i 21. stoljeću napravljeno. Manje više se to oko istih rezultata vrti. Zadnji ozbiljni račun prije ovoga koji je kritiziran je bio Nacionalna akademija znanosti SAD-a iz 1982. godine gdje su rezultati uglavnom slični. Dobro, kada pričamo o 70. i 80. godinama, tada su uglavnom dominirala predviđanja o globalnom zahlađenju. To nije bilo bez razloga. Između 1960. i 1980. punih 20 godina je koncentracija ugljikovog dioksida u atmosferi rasla zbog industrije, a temperatura na zemlji padala. 20 godina. I sad su rekli svi to, evo, to je dokaz protiv hipoteza o globalnom zagrijavanju. Ali je nakon 80. počela temperatura rasti.
Međutim, kao što je ovdje rečeno, oko 2000 godine se zaustavio se Više rast. nema zapravo rasta Vi temperature. znate, zadnje 2 godine Kina najhladnije zime u zadnjih 100 godina. Na američkom kontinentu uzastopnih nekoliko zima izrazito hladni. Prema tome izgleda da ponovno se ponavlja priča koja je tada bila. Dakle, postoje nekakvi ciklusi kratkotrajni 10-20 godina zahlađivanja i hlađenja, ali glavno što ovdje nije spomenuto, to je ta promjena zemljine putanja oko sunca. To je najvažniji faktor i on uzrokuje to da se zemlja 50.000 godina udaljava od sunca, sad je u fazi udaljavanja. Dakle, kao izdužuje se ta elipsa po kojoj se giba. A onda će se 50.000 godina približavati suncu, dakle temperatura će rasti. Kad god je relativno blizu suncu, onda je globalno zagrijavanje, a budući da je zemlja bila unazad koju 1000 godina najbliže suncu, sad se udaljava, sad mi pomalo izlazimo iz globalnog zagrijavanja. Kad bi se izbacila priča o efektu staklenika, čini mi se da je ovaj prostor zapravo za raspravu. Da li je to zbog sunčeve dinamike, da li je to zbog udaljavanja zemlje? Ne, ja mislim da je sasvim jasno da je glavni faktor udaljavanje zemlje od sunca, jer preciznim znanstvenim metodama se vidi kako se je kretala temperatura na zemlji zadnjih 1.000.000 godina i vidi se svakih 100.000 godina kad je zemlja bila blizu sunca, bila je povišena temperatura. Ali ipak to ne može objasniti ove događaje za 200-300 godina. Ovi događaji, dakle, to je glavni efekt. Da. Sad na taj glavni efekt dolaze dodatni efekti. Jedan dodatni efekt je ovo promjena aktivnosti sunca. Zaista sunce može nekoliko desetljeća imati jači intenzitet, pa onda slabiji. Naravno da će se to odraziti. To je kao da imate peć u kući, pa onda grijete sa većom snagom, pa s manjom snagom. Evo imamo tu par grafikona koje nam možete objasniti što oni zapravo govore. Pa, za početak, ovo je grafikon koji je dobiven preciznim mjerenjima. Kako se je temperatura na zemlji mijenjala tijekom zadnjih pola milijune godina. Sad nam prvo objasnite što znači gornja crta. Zamislimo da sjednemo u vremeplov i idemo u prošlost. I sad tu sasvim na lijevo, to smo sada. I sad kad idemo u prošlost, onda mi vidimo temperatura, dakle, na ovu vertikalnu os nanesne temperatura. Što je više prema gore, temperatura je viša. Ako smo prema dolje, temperatura je niža. I sad ovo tu je 20.000 godina, jer ovo cijelo predstavlja pola milijuna godina. 20.000 godina vidimo uz određene ovako vijuge gore, dolje, skakutanje. Temperatura je približno visoka. Ova skakutanja, to je efekt ovoga što je govorio ovaj znanstvenik i što ste vi spomenuli. To je efekt vjerojatno velikim dijelom aktivnosti sunca. Izvjesnim dijelom također i aktivnosti čovjeka. Ali ona se održavala približno stalno. I sad mi vidimo prije 20.000 godina. Za početak objasnite što je gornja crta, što je donja. Dakle, ova donja crta je temperatura. A gornja crta predstavlja koncentraciju ugljikovog dioksida u atmosferi. I mi sad vidimo, sada je globalno zagrijavanje. Prije 130.000 godina je bilo globalno zagrijavanje. To je ovaj vršak ovoga grafa. Prije 240.000 godina ponovno bilo globalno zagrijavanje. I tako dalje. Svaki 100.000 godina globalno zagrijavanje. Zapravo imamo sreće što živimo u tako dobro vrijeme. Mi imamo. Ma gledajte, to je možda jedan od ključnih faktora u razvitku čovjeka. Jer pračovjek je prije 20.000 godina živio u hladnoj klimi. Dakle, preko 2/3 Europe pod ledenjacima. Dakle, u vrlo nepovoljnim uvjetima za život. I zahvaljujući upravo globalnom zagrijavanju zbog približavanja zemlje sunce, to je važan faktor razvoja ljudske civilizacije. A onda vidimo između su ledena doba, koja su dugačka ledena doba, pa 80.000 godina. Šta sad nama predstoji? Pa pogledajmo ovo što je više puta ponavljano u prošlosti, taj scenarij će se ponovno ponoviti. Prema tome nama predstoji pad temperature, dakle ovdje na lijevo pad temperature, ulaz u ledeno doba, pad temperature za otprilike 12-13 stupnjeva Celzija, a taj pad je izračunao Milutin Milanković, koji je bio i opet prije skoro 100 godina. Prije 100 godina. Prije 100 godina. Ovaj grafikon? Dakle, predstoji novo ledeno doba. Šta će treba čovjek? Nove, vrlo snažne izvore energije. Ovo se odnosi na slično ovu priču što je rečeno u ovom isječku. Dakle, temperatura na zemlji, dakle na ovoj vertikalnoj osi je temperatura,
a na horizontalno je vrijeme. Ali ovdje je prošlost na lijevo, budućnost na desno. I sad mi vidimo temperatura je bila prije 20.000 godina niska, ledeno doba, počinje globalno zagrijavanje i vidimo prije 10.000 godina tu je tu. Dakle, u tih 10.000 godina temperatura je strahovito porasla. 12 stupnjeva Celzija na zemlji. Otopio se polarni led. Najvećim dijelom se otopio. Razina mora porasla za 140 metara. I prije 10.000 godina je postignut maksimalne temperature. U usporedbi sa prijašnjim razdobljima, prijašnjim ciklusima, ta je temperatura prije 8.000 godina trebala početi postupno padati. I mi bi danas već trebali biti u početku ledenog doba. Zašto nismo? Sad, to je veliko pitanje. Jedna mogućnost što predlažu kao tumačenje je ta da sad nastupa čovjek. I čovjek prije 8.000 godina počinje poljoprivrednom proizvodnjom, paljenje šuma, povećana koncentracija CO2 u atmosferi, dakle izbacuje se više ugljikovog dioksida u atmosferi i smatra se da je zapravo to što je čovjek izazivao povećanje temperature, to je djelovalo suprotno ovome udaljavanju od sunca što bi dalo pad temperature. I ta dva faktora koji djeluju u suprotnim smjerima su se otprilike poništavala. Zbog toga krivulja već nije pala. I zbog toga krivulja nije pala, mi još nismo u ledenom dobu, nego je približno bila stalna, ali to je sad vrlo nestabilna situacija. Vrlo nestabilna situacija i sad su tu moguće oscilacije, nagli skokovi i zato čak i u kraćem razdoblju mogu biti i izrazite hladne vremenska razdoblja, izrazito topla vremenska razdoblja. Na to naravno da još i sunčeva aktivnost utječe. Dakle, nekoliko faktora. I ako se pojavi snažni vulkani, oni proizvode ugljikov dioksid. Zapravo upravo je sunčevih pjega na suncu i nestalo. Baš u vrijeme kada je snijeg pao na Jadranu. Znači, sve se na neki način opet tu poklapa. To se isto nekako poklapa. Tako i recimo da sad prorade nekoliko velikih vulkana. Oni izbacuju ogromnu količinu ugljikovog dioksida. To bi dodatno vodilo do pada temperature. Nadamo se da neće, ne? Nadamo se da neće, ali u svakom slučaju ima više faktora koji utječu, ali glavni i najjači faktor, mislim da se s velikom sigurnošću može reći, je udaljavanje Zemlje od Sunca, zbog čega će na dulji rok, ne trebamo se toga bojati. 50 godina, 100 godina, možda 200 godina temperatura na zemlji će padati, a kroz 1000 godina će biti ledeno doba. Evo, vratit ćemo se još na neke zaključke. U starim krimićima, naravno, često ćete čuti kako neki iskusni lisac savjetuje malog istražitelja kako da riješi neki slučaj. I on mu kaže, slijedi novac. Ako primijenimo isti princip na sve prisutnu priču o globalnom zatopljenju, tko zna kamo sve možemo stići? Đulijana Marinković. U ožujku 2008. u Njujorku je održana međunarodna konferencija o klimatskim promjenama u organizaciji instituta Heartland. Izlaganje je pratilo više od 400 znanstvenika. Oni u pitanje dovode službenu teoriju o utjecaju industrijske aktivnosti na globalno zatopljenje. To je dovelo do takozvane Manhattanske deklaracije u kojoj se navodi da vladajuće strukture nastoje kontrolirati zemlje u razvoju porezima i kaznama za ispuštanje ugljičnog dioksida. Jasna je to poruka predstavnicima službene teorije da konsenzus o globalnom zatopljenju nije postignut koliko god se nastoji stvoriti suprotan dojam. Istraživač David Icke jedan je od dugogodišnjih kritičara efekta staklenika. Otkrio sam da neki vrhunski svjetski znanstvenici govore kako je globalno zatopljenje glupost, ali novine o njima ne pišu. Prostor u novinama dobivaju samo oni koji će pjevati istu pjesmu. Što više, kad se takav znanstvenik eksponira, pokušavajući ispričati neku drugu verziju događaja, ubrzo ostaje bez sredstava za svoja znanstvena istraživanja, koja dobiva od pokrovitelja i državnih fondova. Napadaju ga drugi znanstvenici koji marginaliziraju njegov rad. Riječ je o tipičnoj iluziji. Svi pričaju istu priču. Svi pjevaju istu pjesmu o globalnom zatopljenju. Jako me podsjeća to na konsenzus koji je nekad vladao među znanstvenicima da je Zemlja ravna ploča. Prema svakom tko je tvrdio da je Zemlja okrugla, postupali su isto onako kako danas postupaju prema nekom ko se usudi reći da emisija ugljičnog dioksida stvorena ljudskom rukom nije uzrok globalnog zatopljenja. Dakle, povijest se ponavlja, samo je ovaj put tema globalno zatopljenje.
U dokumentarnom filmu Neugodna istina iz 2006. godine bivši američki potpredsjednik Al Gore predstavlja navodne primjere utjecaja tehnološke civilizacije na globalno zatopljenje. David Icke istraživao je motive i namjere autora dokumentarnog filma. I've been exposing a network of organizations for a long time now. Već dugo nastojim razotkriti mrežu organizacija koje su povezane u tajnom društvu pod nazivom Okrugli stol. Ono je osnovano u Velikoj Britaniji pod kraj 19. i početkom 20. stoljeća. Okrugli stol počeo je stvarati satelitske organizacije koje su provodile njegovu politiku. Jedna takva satelitska organizacija pod nazivom Rimski klub osnovana je 1968. Uloga Rimskog kluba od samog početka bila je manipulacija pokreta za okoliš u skladu s društvenim promjenama koje su željeli postići. Sve je to započeo čovjek po imenu Peći. Godine 1991. u službenoj publikaciji Rimskog kluba objavljen je Pećijev govor u kojem on kaže da traže razlog oko kojeg će ujediniti ljude, a tim je ujedinjenjem ljudi mislio na svrstavanje ljudi uz agendu koju su oni zastupali. Peći je rekao da su oni došli do zaključka da su globalno zatopljenje i onečišćenje odličan povod da se ljudi ujedine u jedinstvenoj akciji. Bilo je to 1991. godine. Cijela ova prijevara oko globalnog zatopljenja lansirana je globalno upravo krajem 80-ih i tijekom 90-ih godina. Član Rimskog kluba je jedan vrlo poznat čovjek, Al Gore. Kad je Al Gore postao globalni predstavnik te velike laži o globalnom zatopljenju i kad je snimio svoj presmiješni dokumentarni film pod naslovom Neugodna istina, te napisao knjigu, počeo sam s velikim zanimanjem pratiti tu priču. Ubrzo sam otkrio da je službena verzija proračunata manipulacija. Naime, mreža kojoj on služi i koja stoji iza teorije o globalnom zatopljenju manipulira globalnim društvom. Oni nastoje stvoriti društvo koje će biti centralizirano i pod kontrolom. Diktiraju i to tko će dobiti Oskara ili Nobelovu nagradu za mir. Pa jedan od najvećih ratnih zločinaca suvremenog doba, Henry Kissinger, dobitnik je Nobelove nagrade za mir. Poput mnogih istraživača, David Icke također smatra da sunce i prirodni uzroci imaju ključnu ulogu u klimatskim promjenama. On naglašava kako javnost ne zna da je udio plinova u ukupnom sastavu atmosfere, koji nastaju tehnološkim ispuštanjem, nedovoljan da bi uzrokovao velike klimatske promjene. If in fact you go back something like 800 years, you come to what science calls the medieval warm period. Ako se vratimo u prošlost, otprilike 800 godina, u razdoblje koje se u znanosti naziva toplo srednjovjekovno doba, vidjet ćemo da je temperatura tada bila znatno viša nego danas. Temperatura od tada zapravo neprekidno pada. A gdje su tada u srednjem vijeku bile velike tvornice, kamioni, vozila i drugi izvori ugljičnog dioksida? Nije ih bilo. Ako je temperatura tada bila viša nego danas, očito za porast temperature nije zaslužan ugljični dioksid. Ugljični je dioksid ozloglašen, a zapravo je nužan za rast bilja. Bez njega ne bi bilo ni vegetacije. Umjetno se prikazuje ljudska djelatnost koja je navodno uzročnik onečišćenja. To se radi kako bi se opravdalo uvođenje novih globalnih zakona, većih poreza i veće kontrole. Umjesto da razmišljamo o tome kako u dobru svrhu iskoristiti ove promjene temperature ili kako umanjiti njezine neželjene posljedice, pozornost nam je usmjerena na lažnog neprijatelja, pa samim time i na lažna rješenja. Što više razmišljamo o tome, više vjerujem da je riječ o potpuno prirodnom ciklusu. Ako pogledamo u prošlost, ciklične promjene klime, poput ove današnje, dogodile su se mnogo puta, a ipak smo još uvijek ovdje. Pričamo o globalnom zahlađenju, globalnom zatopljenju, pa postoji jedno područje na zemlji koje je pod ledom i dan danas. Ako hoćemo otići tamo, možemo zaista iskusiti pravo ledeno doba, to je naravno kontinent Antarktika. Što nam takva područja mogu reći o klimi i uopće razvoju zatopljenja i za hladnjenje kroz povijest? Antarktik sa slojem leda i snijega, negdje i nekoliko kilometara debljine, je prije 35 milijuna godina bio zeleni kontinent, prekriven šumama i livadama. I onda je
koncentracija ugljikovog dioksida u atmosferi bila 10 puta veća nego danas. 10 puta veća. A nije bila industrija, niti zagađivača. Dakle, neki drugi je izvor. I onda je nastupilo naglo zahlađenje, temperatura pada 10 stupnjeva, nastaje vječni led na Antarktiku, evo on poprima oblik koji danas ima. Šta se zapravo događa? Ono što znanost donekle razumije, to je da na Zemlji, u atmosferi, postoji jedan krug ugljikovog dioksida. Vulkani su ti koji izbacuju ugljikov dioksid u atmosferu. Pri velikim vulkanskim erupcijama ogromna količina ugljikovog dioksida dođe u atmosferu. Vjerojatno je tada došlo do nekih vrlo snažnih vulkanskih erupcija koje se ne mogu predvidjeti. Taj ugljikov dioksid u atmosferi ne ostaje tamo vječno, što po mnogim diskusijama danas ljudi misle da je tako. On se otapa u kiši, pada sa kišom dolje. Otopljen u kiši, on kad pada po tlu, pomaže rastakanju kamenja, rijekama dolazi u more i ugljikov dioksid u moru se veže sa stijenama, dakle s materijalom stijena, nastaju sedimentne stijene, dakle kalcijevi karbonati, koji se talože na morsko dno. Dakle, taj ugljikov dioksid iz atmosfere je završio kao talog, kameni talog na morskom dnu. A onda kad dolazi do nekih podmorskih potresa, kad pojedine ploče tonu dublje, tada se užare, pretvore u žarenu masu i kroz vulkanima opet izlaze van. I tako se događa taj ciklus ugljikovog dioksida, koji je sigurno također jedan od važnih faktora za promjenu klime dugoročno na Zemlji. Da se vratim evo tu na samom kraju emisije, koliko se ja mogu čuti, barem dvije verzije objašnjenja o globalnom zatopljenju koje nužno nisu u suprotnosti. Jedna je ovo što priča o udaljavanju Zemlje od Sunca, drugo je utjecaj Sunca na Zemlju. Naravno, čini mi se da utjecaj Sunca ima veze s ovim nama zanimljivim povijesnim razdobljima, 300, 500 tisuća, 2000 godina, a 50 tisuća godina i više koliko traju kozmički ciklus je jedna druga priča. No, u konačnici, da li sad to znači da mi trebamo se što bolje ispuštati CO2 u atmosferu da bi se spasili od globalnog zagađenja, od globalnog zahlađenja, jer ako je to tako, mislim, ja idem odmah turirati auto tu ispred zgrade, jer koja je u stvari poruka priče o tome da globalno zatopljenje nije uzrokovano efektom staklenika? Globalno zatopljenje je uzrokovano sa više faktora. Onaj najsnažniji faktor, mislim da je očito je to promjena zemljine putanje. Ali onda dolazi promjene aktivnosti Sunca, dolaze i međudjelovanje između atmosfere i vegetacije na površini Zemlje, pa utjecaj promjene temperature na topljivost ugljikovog dioksida u moru. Dakle, veliki broj različitih faktora. Jedan od tih faktora je čovjekovo djelovanje koje ispušta ugljikov dioksid u atmosferu. Po svemu se čini da ipak čovjek svojom aktivnošću zadnjih 8000 godina nešto odgodio dolazak novog ledenog doba. Ali treba biti sasvim jasan da u cjelini sve kemijsko zagađenje je izrazito štetno za život na Zemlji. Prema tome, ako bi netko izvukao zaključak, sad možemo zagađivati Zemlju, ne, dapače, zbog ovog biološkog faktora treba štititi čistoću Zemlje, da se tim vanjskim faktorom, pogotovo nizom umjetno stvorenih kemikalija, ne zagadi ta Zemlja i ne učini nepovoljnijom za život. I kupiti malo deblje jakne, to će valjda biti dovoljno. Pa sad, znate, bit će veliki problem, jer u većini današnjih poljoprivrednih površina, govorimo za 1000 godina, treba će, samo u staklenicima će se moći imati. I evo nas opet kod efekta staklenika. I sad ćemo doći do stvarnih staklenika, ali i do toga da će potrošnja energije porasti možda za 10 puta, 20 puta, a to znači da niti jedan od danas poznatih izvora energije ne može zadovoljavati te potrebe. I to su zapravo prava pitanja. To su prava pitanja i mislim da je to temeljno ekološko pitanje koje stoji pred čovječanstvom. Hvala vam na vašem vremenu. Hvala i vama na vašem. Ako ste do sad zbog mogućnosti naglog zatopljenja sa sobom za svaki slučaj nosili kupaće gaćice ili madrac za napuhavanje, savjetujem da ipak u torbu zlune trebalo stavite i klizaljke, tako da ne možete pogriješiti. Spremni ste za sve. Ili zapravo najbolje da ne uzmete pa ništa od toga. Možda jednostavno stavite ruke u džep i bezbrižno fućkajući krenete u sretnu budućnost. Vidimo se tamo. Doviđenja.